Kao i svake nedjelje ponedjeljkom uveče tradicionalno se biraju omiljena osoba, ali i po trci. Ovo vođa Milena Kačaventa svojom odlukom da pošalje njih dvoje pomirsila je konce mnogima, a njen izbor šokirao je mnoge. Hajde ovako, neka ustane Jelana Marinković, Uroš Stanić, Sneža, Darijan, Lepi Mića, Ivan, Anđela i Luka Majčica neka setnu Sneža i Darijan, Ivan i Mića, mogu da setnu moji potrcni su Anđela i Luka, majčica rekla je Kačaventa. Više ništa ne očekujem, ja sa njim neću imati nikakvu komunikaciju, ovaj dečko ne prestaje da me uhoti i da mi dobacuje, ja te sada molim da prestane što da radiš. Nemoj me uhoditi, ne želim s komunikaciju, da li može to da dopre do tvog mozga, rekla je Anđela.